Žao mi je što je glavni državni odvjetnik otišao taman kad sam mu htjela postaviti pitanje tko potpisuje zahtjev DORH-a za skidanje saborskog imuniteta. Naime, u tih sat vremena koliko je HDZ na sve moguće načine nastojao opstruirati raspravu, nažalost u tome je i uspio, glavni državni odvjetnik je ipak bio vidno nervozan, pa je rekao, reklo bi se rečenicu više, možda rečenicu koju i nije htio izgovoriti, a to je da je istraga protiv našeg bivšeg kolege saborskog zastupnika Šarića trajala 2-3 godine, da su već imali i rješenje o pokretanju istrage i rješenje o istražnom zatvoru i da je već bio pripremljen zahtjev za skidanje saborskog imuniteta. Znači, za taj papir, za taj dokument je glavni državni odvjetnik znao. Očito je znao. No, međutim, a nekako se dogodilo da je baš taj dan ili unutar par sati ili ne znamo točno vrijeme, to je taj detalj kojeg bi glavnog državnog odvjetnika trebalo pitati. Prije nego što je papir uspio doći do Hrvatskog sabora, Šarić je podnio ostavku. Očito je znao. A mogao je znati samo ako mu je netko to dojavio. Taj netko je netko iz vrha DORH-a. S obzirom na svoje prethodne odnose sa HDZ-om, moja prva sumnja je sam glavni državni odvjetnik Ivan Turudić. Činjenica je da on to poriče. Ali i ranije je poricao svoje veze sa Zdravkom Mamićem. Pa smo došli do informacije da je u vrijeme kad je on bio jedan od glavnih okrivljenika i perjanica, jel, teških kaznenih djela, Ivan Turudić se s njim vozikao po gradu Zagrebu. Također je lagao o svom odnosu sa Josipom Rimac. On kaže da nikada ne bi napravio nešto što je suprotno vrijednostima ili etici funkcije koju obnaša. Pa da on kao glavni državni odvjetnik, eto, pridržavajući se svojih obaveza i principa, nikada ne bi napravio tako nešto nemoralno. A što je radio kao bivši sudac, kada je Josip Rimac, također jednoj od onih koji su optužene bile za teška korupcijska djela, slao poruku u kojima kaže, ma ne brini, ništa neće biti od uhićenja. Kako komentira svoj poriv da zaštiti moćne, visoko pozicionirane HDZ-ovce, kada je kao sudac na zahtjev Josipa Rimac da mu ona pomogne oko ustavne tužbe u slučaju Tomislava Karamarka slao pravilnik povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Dakle, ona mu se obratila, stari, trebam pomoć, ili kojim već ono riječima, lipa i radost. Dakle, to je naš glavni državni odvjetnik. Činjenica je da je pobjegao sa današnje sjednice Odbora za pravosuđe, ali činjenica je da samim time ova sjednica odbora nije dovršena. Ako HDZ-ovci misle da će raditi cirkus od cijele države, grdo se varaju, neće. Mi ćemo zatražiti, između ostalog, ako već ne ide drugačije, pa onda ćemo zatražiti od odbora za, odnosno saborskog mandatno-imunitetnog povjerenstva, da nam oni iz spisa izvade ranije zahtjeve za skidanje nečijeg imuniteta, pa da vidimo tko je taj tko je to potpisuje i odobrava. Evo, crno na bijelo protiv Ivana Turudića.